Da bi ušao u redovničku zajednicu, svaki kandidat mora proći kroz godinu novicijata. Mi Pavlini novicijat imamo tu u Poljskoj, u Lešnjevu. To je vrijeme kad bolje upoznaješ samog sebe, gospodina i zajednicu u kojoj ćeš živjeti. Lijepo iskustvo i mislim da bi još, rado bi se još tamo vratio. Meni je sad to bilo dobro, to je posebno vrijeme. Mislim da nikad se tako vrijeme više neće ponoviti. Vrijeme kad si odjeljen od svijeta, kad se možeš posvetiti Bogu. Teško iskustvo, jel, ne znam se ni jezik, nikoga ne znaš, ne, i to je tako vrijeme, no teško, ne. Da nije gospodin bio sa mnom, mislim da ne bi ostao. No sigurno je teško zbog jezika na početku, jer se ne razumiješ šta ti govore. Morali smo mi prevoditi nakon svakog našeg sastanka. Sjećam se da nam je naša učiteljica poljskog rekla na početku da mi stranci dolazimo baš sa nekako snažnijom vjerom, zato što da bi mogli izdržati tu moramo imati snažnu vjeru da je to naš put. Da bi razumio većinu toga i znao nešto odgovoriti, tako mjesec i pol. A već nakon tri i pol mjeseca to već i razumiješ i možeš nešto reći. No, oblačenje je posebna prilika, prvi put nekako ovako izvanjski vidiš tu veliku promjenu u svom životu. Oblačiš redovničko odijelo i to je poseban trenutak u životu. Sjećam se kad sam obukao habit, sam pogledao na sebe, kažem, znači stvarno je. Sjećam se jednu stvar koju nam je rekao taj pater prije oblačenja, koji nam je vodio duhovne vježbe, da habit ne čini redovnika i to tak je. Uglavnom u vrtu imamo tamo gospodarstvo na kojem radimo. Ja sam 6 mjeseci imao dužnost sa Kristijana, u drugih 6 mjeseci sam bio odgovoran za blagovaonicu našu. Svem u tome to uvijek je bilo i posla u vrtu, u stakleniku, u šumi. Sveta misa naravno je centar naše svakodnevne, usto naravno časoslov, krunica, klanjanje, razmatranje, to su tako nekakve svakodnevne naše molitvene duhovne vježbe koje prakticiramo. Napetost, iščekivanje raste, sve više i više što se približava taj dan. I bilo je i težih trenutaka kroz tu godinu, ali vidiš ono na kraju takvu općenitu sliku da je ono uvijek bilo s tebe. Ne? I u tim teškim trenucima, u tim ljepšim trenucima. Pa je osjećaj da nakon godinu dana možeš vidjeti svoju obitelj, da vraćaš se ponovno, nazovimo to u svijet, sada kao Bogu posvećena osoba, velik doživljaj. Bez obzira što je to zavjet samo na jednu godinu, to nekako u srcu se nosi ta misao da cijeli život svoj želiš posvetiti gospodinu. Vrijeme novicijata nije lako i ne može ga proći svako, ali je zato stvarno od Boga blagoslovljen. Tako da dođi i vidi kako je Bog dobar. Mir bi ostalo. Da li ti je žao što si postao Pavlin? Nije. Meni isto nije. Drago nam je.